Voda je oduvijek bila izvor života. U današnjem ubrzanom svijetu, izloženi dnevnim izazovima i stresu, često nemamo dovoljno vremena za brigu o sebi. Zato smo izvorsku vodu Bistru obogatili provjerenim sastojcima koji stimulirajuće djeluju na organizam. Uz okuse limete i breskve, Bistra Emotion je osvježavajući ritual za bistrinu uma i ljepotu kože. Od sada voda daje puno više.